Pani sos i Marija, kako ste? Ne čujem! Jeste li pospani? Ja malo jesam, uz moju tremu neku. Koja je danas tema? Sjedite, što stojite? Što je vama? Nismo mi na nekom vjećanju, ne znam da povada presjedi Hrvatske i treba stajati. Nismo mi tako. Glavna tema je što? Radost evanđelja. Je li tako nije? Može li biti radosno evanđelje ili tužno? Ovisi kto propovjeda. Ima neki koji propovjedaju i neki znaju zaspati i hrču u crkvi. Ima i takvih, da? Znate, to znači radost evanđelja, to znači to. Kad ja živim evanđeljem, znači ja mogu biti sretan. To znači da sve što mi je za život mogu naći u evanđelju. Sve savjete, svu mudrost potrebnu za život, za sreću, mogu naći u evanđelju. Naravno, nije to knjiga povijesna, sve ne riješi probleme, ali sigurno riješi to što tiče mog duhovnog života. Imamo evanđelje, ali treba nekoga koji to kaže na bilo koji jezik. Onda imamo vjesnike evanđelja. Imamo oni koji propovijedaju evanđelje. Rečeno općenito, crkva. I kako znamo, u crkvi ima vas, ima svećenika, ima pustinjaka i tako dalje. I kako mi to radosno propovijedamo i navještamo evanđelje, ima i poteškoća i znate, tako to se događa ponekad, da nije lako propovijedati i navještati evanđelje. Verba docent, exempla trahunt. Neki ako koji znaju latinski jezik, znači riječi uče, primjeri vuku. To je to. Svjedok evanđelja, to znači ja životom svjedočim, to je najbolje propovjedanje evanđelja. Kad ja živim svetim životom. I također, znate sada, sigurno se čuje kto su Isusovci. Znate, kto su Isusovci? Oni koji propovjedaju evanđelje, ok. I neki Isusovac zove časnu majku, halo, halo, jesam dobio poglavaricu? Ne, niste dobili, gospodine, tu je sestra zamjenica, a tu je brat pridjev. Ste razumijeli? Dobro, to je tako, događa se ponekad, čuo sam da to je bilo događa izniti u Hrvatskoj. Ali biva i također i moje isto iskustvo, kad sam učio kako to treba radosno propovijedati, ne mislite evanđelje, imao ja nekih problema i sjećam se, kao i očevi pustinje, neki otac poučavao mlade propovjednike kako treba propovijedati. Popet mora biti imati uvod i zaključak. Potrudite se da jedno drugom bude što bliže. Isti je otac poučavao svećenika koji je morao održati svoju prvu homiliju. Sjeti se, brate, propovijed nije nikad loša ako bude kraća nego što su slušatelji očekivali. I znate kako to je u tom životu? Često se događa da ima i ljudi koji na početku bili apostoli, s vremenom pustinjaci, a nakon toga i teolozi. Nešto o tome imam za vam za reći, da se malo nasmijemo, vidite kako to je poteškoća u životu, nije lako nekomu reći o Bogu, Bog nas voli i kako je lijepo živjeti evanđeljem. Dakle, braćo i sestre, evo ga, neki se pustinjak, znate, kao pustinjaci razmetali kako da drugima pričaju o Bogu, prvo oni su sami promatrali i prirodu, i mislili o Bogu. Nisu dobili neke školovanje. Neki se pustinjak povjerio svom duhovniku. Ponekad se uznemirim, pitajući se što je radio Noa okružen nepreglednim morem. Vjerojatno je lovio ribe. Bezazleno odgovori duhovnik. Upravo mi to predstavlja poteškoću. Kako je mogao loviti ribe samo s dva crva? Govoreći o Adamu, neki pustinjak reče. Adam je prvi u dugom nizu muževa,
koji su se tužili na ono što im je žena dala jesti. Kako je upravo rečeno, mnogi su egipatski monasi bili neškolovani. Iznimka je bio otac Arsenije. Međutim, i on je u starosti priznao svoju zbunjenost. Mnogo sam studirao, ali sam malo mudrosti našao. Njegov brat na to reče, mnogi idu u ribolov, a kući donese reumu. Neki je pustinjak izrekao ovu istinu. Toliki ljudi sve znaju, a ništa ne razumiju. Rijetki su oni koji ništa ne znaju, a sve razumiju. Neki je drugi mudrac posjetio oca Zenona i upita ga, oče, bi li mi ti znao definirati filozofa? Filozof je slijepac koji u jednoj mračnoj sobi traži crnog mačka koga tamo nema. A tko je onda teolog? Teolog je isto tako poput slijepca koji u mraku traži crnog mačka, ali ga koji put nađe. To je tako, teolozi navještaju evanđelje, traži crnu mačku i ponekad uspiju naći neku crnu mačku. Tako dalje, i znate, kad već to napredovalo u vremenu, crkva ima ona biskupa, papa, teolozi, pametni ljudi, pater Are koji također studira teologiju malo dublje, znate, onda da bolje propovjeda, znate, ima poteškoća. Nije lako, da mi možemo biti vama pametni ljudi, studiramo teologiju, znate, da budemo vama pravi svjedoci evanđelja, znate, svima nam povjeruju, oni su pametni, o Bogu sve znaju, znate. I tako ima i s tim poteškoća da lijepo, radosno popovjedamo evanđelje. Znate, nije lako, vjerujte meni. I znate, onda, ako neko ođe da bude svećenik, onda ove majke su stvarno sretno i znate kako to biva, često su ambiciozni svećenici, ali i njihove majke i očevi. Tako tri majke svećenika razgovaraju hvaleći se na račun njihova sinova koji su postali svećenici. Moj je sin postao biskup. Narod ga pozdravlja s preuzvišenjem. Moj je sin postao kardinal. Njega oslavljaju uzoriti. A moj sin, vrlo zgodan mlad kapelan. Kad prolazi ulicom, narod uzdiše, oh Bože. Ili znate, ipak, kaže, oh Bože, tako mora ponekad hodati po cestama i pločicama na pločniku, znate, ima i on nešto zaraditi po župama. I tamo ima neki situacija gdje treba navišati evanđelje, nije lako. Ima neki žena, muškaraca, situacija, treba se snaći da budemo pravi svjedoci evanđelja, da ne smijemo biti poput ljudi koji su nesrpljivi i bezobrazni, znate. I tako ima da neki župnik ima problema sa muškarcima, koji nikad nisu bili u crkvi. I tako kaže. Kada ste rođeni, moji dragi muškarci, u crkvu su vas donijele vaše majke. Na vjenčanje su vas dopatile vaše supruge. Tada znam što se kaže da pokora i brak jedno te isto. Na vjenčanje su vas, ponavljam, dopatile na vaše supruge. Kad umrete, donijet će vas vaši prijatelji. Zato barem molim vas, jednom dođete u crkvu svojom voljom. Mladi kapelan želio je polaskati samodopadnu pjevačici iz crkvenog zbora. Danas ste osobito lijepa izgleda. Žao mi je što ne mogu uzvratiti istim komplimentima. Učite kao i ja, slažite. I na kraju, ovi najpametniji svećenici, teolozi, tako o Bogu razmatraju da imaju neke titule.
Slušajte što se događa oni koji najveštaju evanđelje i postaju doktori, profesori, da ne kažem što dalje. Teologija je neprestano u razvoju, no službe na fakultetu su ostale iste. To vi sigurno znate, vaše iskustvo, života također, studirate, dekan savjetuje Boga. Profesor razgovara s Bogom. Doktorant piše o Bogu. Student ponekad osjeti Božju srdžbu. Tajnik, posljednji u nizu, ali vjeruje da je Bog. Se razumijeli to? Nadam se. Nije teško i meni to teško razumijeti isto. Teološko doumljivanje. I bogataš i siromak su jednako osobe. Vojnik brani oba. Građanin plaća za svu trojicu. Radnik radi za svu četvoricu. Lihvar guli svu petoricu. Odvjetnik brani svu šestoricu. Sudac sudi svoj sedmorici. Liječnik liječi svu osmoricu. Grobar pokopa svu devetoricu. U vječnosti kako će se složiti sva desetorica? Amen. Nadam se da smo raspoložio na dio koji malo je drugčiji. Danas je svijet Facebooka, Twittera, televizije, sam čega, interneta, i na taj način možemo radosno popovijati izvoliti. Hvaljen Isus i Marija. Draga osječka mladeži, dragi studenti i oni koji se tako osjećaju, dobro vam večer. Evo ovdje smo večeras došli s vama podijeliti jedno svjedočanstvo jednog velikog projekta koji, ako bude Božja volja, da saživi u našoj Hrvatskoj. Lijepo vas pozdravljam na ovom vašem vjeronauku i patera Mareka, također slavljenički bend. Lijepo je zapravo, izvrstan je to spoj učiti o vjeri, a pritom se međusobno susretati, biti u zajedništvu. To je ljepota naše katoličke vjere i majke crkve koja nam to omogućuje. Tema ovog današnjeg vjeronauka je
radost navještanja evanđelja. O tome ću pokušati malo progovoriti iz ovog jednog profesionalnog okružja. Povezala bih radosno življenje evanđelja sa ulogom medija u evangelizaciji. Na to sam pozvana kao direktorica portala Laudato i inicijatorica osnivanja Laudato televizije, obiteljske televizije s kršćanskim vrednotama. Kao što i sami znate, ako ne znate, onda lijepo molim poslije večerašnje večeri jedan like za naš portal, tako da nas ima više od ovih 31.551 prijatelj koliko nas ima do ovog trenutka. To su naše brojke danas, a vjerujem da će sutra onda biti malo i bolje. Za svojevrsno geslo portala kojeg smo pokrenuli prije 3 godine, uzeli smo pridjeve stvarnosti koji su dobar utiravatelj puta za radost, a to su riječi dobro, istinito i lijepo. Svjedoci smo kako se u medijima uglavnom iznosi ružnija slika naše svakodnevnice, a pažnju javnosti zaokuplja crna kronika s jednim pristupom što šokantnije to bolje. Što tek reći o crkvi koja u novine i na naslovnice najčešće dospije po nekim izvanrednim negativnostima koje nisu njena svakodnevna praksa i redovitost. Stoga mene osobno kao laikinju koja živim u našoj crkvi, u izgradnji portala Laudato, a to me vodi i u pripremi samog projekta Laudato televizije, vodila i vodi želja javnosti posredovati toliko toga što nas okružuje, a što je zapravo istinito, lijepo i dobro. Tko na najistinskiji način, najdublji način ispunjava i u sebi sadrži te atribute? To je evanđelje, radosna vijest našeg gospodina Isusa Krista. To je vijest božanski lijepa, najsavršenije dobra i najčišće istinita. Ako se već i možemo složiti s time da je evanđelje takva vijest, ovaj prvi dio naše teme, radost, to ste sigurno i sami iskusili i znate, radosnu vijest uvijek navještati radosno. Uspijevamo li mi to baš uvijek u svim našim osobnim odnosima? Ne baš, jel tako? Jer ta vijest, koliko god bila istinita, dobra i lijepa, ona je i zahtjevna. Zašto? Zato što sadrži Božju, a ne ljudsku perspektivu. Božja perspektiva vidi cjelinu, ljudska dio. Božja perspektiva kaže, izdrži još malo, ili nemoj to tako, jer cilj, rezultat je prekrasan. A ljudska kaže, ne mogu više čekati, idem prečicom, hoću sad, hoću odmah, želim i manje ako me to trenutno zadovoljava. Ne pokazuje li nam to skori Božić koji nam dolazi? U čijem je događaju susret tih dviju stvarnosti? Ljudske, koja se sastoji u skraćivanju dostojnog smještaja rođenju Božjeg sina. No najizvrsniji Božji suradnici, Josip i Marija, vođeni Božjom perspektivom, nisu išli za onim bolje, više, jače, brže. Oni su prihvatili moguće uvjete u danim okolnostima, a značile su manje, teže i svijetu darovali Emanuela, Boga s nama. U tome vidim prvi smjer mediju koji treba služiti, biti u službi evangelizacije, birati teži put i ne obeshrabriti se, iako tako svi drugi čine. Danas više nego ikad osjećamo potrebu za katoličkom televizijom. Hrvati u prosjeku gledaju televiziju 6 sati dnevno. I po tome smo 3. na svijetu. Ispred nas su samo
Amerikanci i Grci. Amerikanci koji dvostruko gledaju više od svih drugih. Iza nas slijede Danci, Poljaci. Eto, zato je naš Laudato tim odlučio učiniti iskorak i krenuti, mi smo to nazvali, u televizijsku avanturu, koja koliko god da je racionalno neizvjesna, ima sigurnost duha u Kristu, koji pokriva svaki uzmak i svaku sumnju. I kako naš Papa Franjo zna često reći, dopustite da vas Gospodin iznenadi. Eto, mi mu dopustismo i na taj put krenusmo. Paralelno sa razvojem portala, pokrenuli smo eto, i dio internetske televizije, producirali smo i nekoliko dokumentarnih filmova. Javio se dakle potice za pokretanjem Laudato televizije kojim bi promicali dostojanstvo čovjeka, duhovne, moralne, nacionalne, kršćanske vrednote. U projektu televizije osjećamo i posebnu odgovornost prema vama mladima, jer mladi su dio populacije o kojem se u crkvi osobito raspravlja, kako im Krista i crkvu učiniti privlačnim, kako da Krist i crkva budu popularni. Znamo svi da smo danas u svijetu računala, da smo u dobu interneta, da smo u fazama Facebooka, kako kad, nekad manje, nekad više, Twittera. Laudato je, rekli bismo, ponuda radosne vijesti u tom svijetu. Želimo radosnim navještanjem radosne vijesti oplemeniti digitalni svijet koji postaje dominantni oblik ljudske socijalizacije i društvenosti. U tom svijetu, u to ono što je osigurano baš događajem kojem slavimo 25. prosinca, kao mediji želimo promicati dostojanstvo svake ljudske osobe. U tome je naš učitelj i otkupitelj Isus, Bogo čovjek koji je svima donio ljudima dobro i navijestio zajedništvo u bratstvu. Uz promicanje dostojanstva, kakvi još želimo biti? Vjerodostojni? Lijepo je da je korijen te hrvatske riječi baš ono što bi trebalo biti temelj našeg života i čime smo darovani. To je vjera. Jer uz senzacionalizam, nedostatak današnje medijske industrije je nevjerodostojnost. Parcijalno, površno, nedostatno, nesveobuhvatno prikazivanje stvarnosti koje smo dio. I koji dio stvarnosti se pritom najviše izbacuje i zanemaruje? Duh. Duhovna komponenta čovjeka, po kojoj se grade i naši međuljudski odnosi, a oni grade cijele društvene sustave i politike. Dakle, ne želimo podilaziti publici jeftinim, lažnim marketinškim trikovima. Po vjerodostojnosti, ono što želimo biti, u službi izgradnje povjerenja jednih u druge i povjerenja u društvo. Sve spojiti u jedno, baš kako nam ove pazle ovdje pokazuju. Inicijativama koje smo organizirali, evo poput zadnjeg koncerta duhovne glazbe, Progledaj srcem, nadam se da ste čuli i vidjeli, puno je toga bilo na fejsu o tome, jačamo jedan osjećaj zajedništva, povezujemo ljude istog uvjerenja iz svih dijelova Lijepe naše. Tako su s nama bili i Vis Mateus iz Bizovca, iz ovih naših slavonskih krajeva. Kad kažem naših, to mogu slobodno reći, jer sam ja isto rođena Slavonka, inače iz slavonskog roda. Takvim događajima koji traže veliku osobnu zauzetost iza kulisa, možemo posredovati sklapanje prijateljstava. To nije samo događaj za zabavu. Priprema takvog koncepta pomaže intelektualnu izgradnju, razvoj vještina, kreativnosti. Zamislite sad kolika je moć u svakome od nas, a osobito mediju koji svojom platformom dohvaća cijeli svijet. Koliko to može biti destruktivno ili pak konstruktivno za čime Laudato teži.
Plan je inače da s emitiranjem krenemo do kraja 2015. godine. Kao što i u nazivu televizije stoji, želja nam je obraćati se obitelji u cjelini. Televizija zna biti medij koji članove obitelji razdvaja. Ili je zbog prikazivanja određenog sadržaja razlog prijepora, nesuglasja. Mi bismo voljeli biti, ali odista, faktor povezivanja. Jedna oaza u kojoj se mogu naći sve generacije gledatelja. Ovdje imam zapravo jedan poziv za vas. Idemo izgrađivati ovu televiziju zajedno. Da vi budete njeni sukreatori i da gledamo srcem i našom katoličkom vjerom. Ako budete imali bilo kakvu ideju ili bilo kakav prijedlog, slobodno nam pišite na laudato@laudato.hr i mi ćemo vam se sigurno javiti. Svakako, koliko ste vi mladi, važan dio populacije koji želimo eto tako obuhvatiti, dohvatiti, s njime se družiti i biti u zajedništvo, pokazuje upravo i ovaj koncert o kojem sam vam malo prije govorila. Želimo da taj duh koji je bio na koncertu, zaista u dvorani je bilo oko 2000 mladih, uglavnom mladih. I prije nego je počela glazba i prije nego su zasvirale prve note, jednostavno u dvorani osjetio se duh. Bio je to duh Božji, bio je to duh zajedništva. Bile su to silne molitve mladih zajednica, srca Isusovog, Božje pobjede. Molitve karmeličanki, Klarisa, zatvorenih redova koji mole za našu televiziju. I vjerovali smo i vjerujemo i vjerovat ćemo da molitva čini čudesa. Jer koliko god ovo sve što radimo na izgled, izgleda po ljudskim očima nemoguće, ali Gospodinu je sve moguće. Evo to smo vidjeli u toj atmosferi, u pjesmi, u slavlju Boga te večeri u Hipocentru. Što smo evo do sada naučili, što smo pokrenuli, što smo učinili? Ne znam da li ste čuli za EWTN. To je inače najveća američka katolička televizija u svijetu. U tu jednu avanturu s Gospodinom upustila se časna sestra, Mother Angelica, prije 30 godina, Clarissa, klauzurna sestra, koja je o televiziji zaista znala manje od mene. Iza svih tih svojih rešetaka dobila je Božji poziv i krenula u avanturu. Danas je to televizija koja zapošljava 480 djelatnika, koja se emitira u 140 zemalja svijeta, ali za tu televiziju mole. To je zaista jedan veliki molitveni lanac. Mother Angelica je utemeljila i fratarski red koji se zove Friars of Internal Word, dakle fratri vječne riječi, njih 14. Njihov zadatak je jedino molitva za tu televiziju. Bila sam tamo u Alabami, vidjela sam, proveli su me kroz, ja bih rekla, jedan mali raj na zemlji. Dakle, zemlji u kojoj je samo 2% katolika. Zemlji u kojoj je pokrenuta najveća katolička televizija od klauzurne sestre. Dakle, našem Gospodinu sve je moguće i rekla sam si, ako su to oni tako tamo napravili, onda možemo i to i mi u našoj lijepoj. Sa njima smo eto potpisali ugovor, sinhronizirali smo prvi crtić na hrvatski jezik o Terezi Avilskoj, evo upravo smo završili i drugi o Svetom Josipu. Evo tu su sad tako eto što smo sve učinili, postali smo članom Signisa što je dosta važno, potpisali smo ugovor sa Vatikanskim televizijskim centrom, u Renovabisu smo prezentirali promo video koji ćemo i pokazati vama na kraju ovog mog večerašnjeg izlaganja. Ne znam da li ste bili u prilici, postoji jedna emisija koja se zove Papa s nama, koju svake srijede emitiramo
preko live streama iz našeg studija u Zagrebu, preuzimamo signal sa Vatikanske televizije, evo gdje idemo u živo sa papinim riječima, ova je naša novinarka, jedan svećenik u studiju. Ovdje bi možda izdvojila evo, ova dva dokumentarna filma, Na slobodu pozvani, to je film koji smo snimili, 23 minuta traje, o svemu onom što se dogodilo ove godine u Dubrovniku. Posnimili smo malo iz zraka s helikopterom, 35.000 mladih koji pjevaju, koji slave Boga u zajedništvu i koji su sretni i radosni bez obzira na svu onu silnu kišu koja je padala. Također, nedavno smo prezentirali film Nikad se nisu vratili. To je jedan dokumentarni film koji je eto, izašao iz naše radionice, a govori o teškoj situaciji koja se dogodila 1941. godine u selu Brotnja u Lici, kada je pobijeno 37 Ivezića, cijela jedna obitelj, a selo Boričevac u roku sat vremena spaljeno, opustošeno i napušteno od 2000 žitelja. Evo, to je jedna prešućena istina o kojoj smo u ovom dokumentarcu progovorili. Ovo smo ljeto dobili od Agencije za elektroničke medije i dozvolu za emitiranje. Dobili smo ju prije nego što je nastao ovaj film Nikad se nisu vratili. Mislim da bi puno teže dozvolu za emitiranju dobili nakon što smo film promovirali. Poteškoće ohrabrenja. Evo, mi imamo veliku podršku naših hrvatskih pastira, naših biskupa. Ovog proljeća na svom plenarnom proljetnom zasjedanju Hrvatska biskupska konferencija, svi biskupi dali su nam eto zeleno svjetlo. Ali ono što je još važnije u svemu, Hrvatska konferencija viših redovničkih poglavara i poglavarica redovito nas zove na svoje susrete, redovito moli za nas, pa je tako u toj suradnji nastao jedan video, ne znam da li ste gledali, Hvala redovnika, to je jedan zanimljiv, napravili smo jedan zanimljiv making of spot o tome kako se snimao video i sve to publicirali u jednom multimedijalnom izdanju. Dakle, molitva, molitva i molitva. Koliko god imali talenata i radili i trudili se, kaže sveti Benedikt Ora et Labora, bez molitve ne možemo uspjeti. Mi svi koji smo uključeni u molitvu svakodnevno osobno molimo, srijedom uvečer kod Isusovaca u kapelici imamo jednosatno klanjanje na tu nakanu. Ne moram vam ni govoriti koliko je poteškoća, koliko je prepreka, koliko je zidova kad dođete i da ne znate kako dalje. Ali svaki put kad se to dogodi i kad umjesto da se možda posvadimo s Gospodinom, kad mu otvorimo svoje srce, kad mu se predamo i kad mu kažemo: Gospodine, dajem ti sebe i molim te, upravi naš put, upravi moj put, vodi me ti, vodi me baš onako kako ti misliš da je najbolje, izvedi me tu kuda sam došao jer dalje ne mogu. Kada tako Gospodinu kažemo i kad shvatimo da je taj neki kamen koji nam je na putu stavio tu pred nas, ne zato da bi se spotakli od njega, nego naprotiv, da bi mu bili malo viši i malo bliži. Kad to shvatimo, da je svaka kušnja zapravo put do Gospodina, onda smo na pravome putu. Izvori financiranja. Ono što nam se ovo dogodilo prošli petak i jako smo radosni zbog toga, Američka biskupska konferencija, dakle katoličkih biskupa, odlučila je pomagati ovaj projekt naše televizije i prošli petak uplatila nam je 100.000 dolara. Od tih 100.000 dolara, brzo dok ne potrošimo novce, ćemo kupiti opremu. I evo sad smo u fazi traženja prostora, pa i vas molim, malo nas uključite u molitvice i pomozite nam da do tog prostora dođemo što prije.
Ono što bismo željeli i ono kako smo iskalkulirali, kada bismo imali 100.000 Hrvata i kada bi svaki Hrvat 10 kuna mjesečno dao za našu televiziju, mi bismo s tih 1.000.000 kuna mogli držati pogon od 5 sati emitiranja svakoga dana novoga programa i zaposliti 20 djelatnika. Pa evo, tako nam je plan u 3 godine doći do 100.000 članova našeg kluba prijatelja. Ovaj slajd, inače, stalno nosimo sa sobom i ovo je jedna prekrasna priča. Ovo je često puta što sam Papa Franjo zna reći, upitati, da li dopuštamo, da li zaista dopuštamo Gospodinu da nas iznenadi i da izađemo iz svih svojih sigurnosti baš onako kao što je to napravila Marija. I ovaj slajd nosimo sa sobom, ovo je nunci Monsignor Alessandro De Rico u Republici Hrvatskoj, koji nas isto jako podržava i evo, često puta zna reći da je naša služba želja Duha Svetoga za crkvu u Hrvatskoj. S papom Franjom imala sam se priliku sresti 26. veljače ove godine tijekom opće audijencije u Rimu na Trgu Svetog Petra i u tih 17 sekundi što sam imala na raspolaganju, sve sam mu rekla da mi Hrvati osnivamo televiziju, da bi on trebao moliti za tu televiziju i reći svima drugima da moli i da nas podrži u tome. I on je onako jednostavno na kraju rekao, but you have to pray for me. Dakle, rekao nam je da molimo za njega i mi smo mu to obećali. Prije, inače, nego što počnemo listati stručne priručnike, konzultirati enciklopedije, dozivati u pomoć velike i veće stručnjake, kaže nam sveti Maksimilijan Kolbe, obratite se najprije molitvom bezgrešnoj, jer sva rasvjetljenja dolaze odozgor. To će uvijek biti dokaz našeg povjerenja prema njoj, a ona će se onda i čudesima uteći ako je potrebno. Bili bismo zahvalni i jesmo zahvalni, prije svega smo zahvalni što smo ovdje večera, što smo doputovali u vaš grad Osijek i što možemo ovdje posvjedočiti dio našega puta kojim smo odlučili krenuti. Krenuti u jednu borbu za televiziju, za ljepše i bolje sutra. A vama želim nekako reći, budite graditelji, vi mladi, budite graditelji istinitoga, dobroga i lijepoga. Upravo kao navjestitelji radosne vijesti. Čuvajte tu nutarnju radost koju nam nitko, ali nitko ne može oduzeti. I koju možda čak nekad drugima ne možemo ni objasniti. Ili je neki drugi ne mogu niti shvatiti, s obzirom da im pogled opire samo do vanjskoga. Pred vjernikom svakog vremena uvijek je isti zahtjevan zadatak, a to je ostati nepokolebljiv. Neka vas, zajednicu Duhos, Duh Sveti i dalje prati, prosvjetljuje i dari vam milostima, kako biste i vi svatko na svom mjestu bili medij, glasnik, svjedok radosne vijesti, evanđelja. Inače, jedan status sam neki dan napisala na svome zidu, upravo oduševljena onim što su mladi radili, koji kaže ovako. Svaki put kad vidim da hrvatska mladost stavlja Krista u središte života, kad vidim zahvalnost Gospodinu i želju da se ide naprijed, kao da svi ponesemo teški križ cijele jedne nacije. I onda znam i vjerujem, dok je srca, bit će i Kroacije. Znate li da onda se
Thank you.